Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Moje ime je Branko Murić, teolog sam i vjernik lajk. Like. U ulomku današnjeg Matevog evanđelja čujemo Isusa gdje poučava svoje učenike kako da se ophode prema onome koji se ogriješio. Ulomak završava poznatom formulom odjeka naših odluka i odnosa tako da ono što vezujemo ili odriješujemo na zemlji ima učinka i na nebesima. Možemo se pitati, postoji li savršena ovozemaljska zajednica sa savršenim pojedincima koji se ne ogriješuju jedni od druge. Poznati su nam iz povijesti brojni ljudski pokušaj takve tvorbe čistih zajednica, pa i u okrilju religija i samoga kršćanstva. Evanđeovski ulomak ukazuje na svijest prve zajednice Isusovih učenika kako takva zajednica čistih i neokaljanih ne postoji. Ulomak svjedoči o tome kako se treba obhoditi u takvim slučajevima, kada netko učini nešto loše ili grijeh. Odmah nam u oči upada jasan postupak ili procedura. Upozori ga nasamo, ako ne posluša, dovedi svjedoke, ako ni njih ne posluša, obznani svima u zajednici. Ako ni tada ne posluša, tada takvoga treba smatrati otpadnikom. Međutim, u komentarima na ove mađovske redke, kod velikih crkvenih otaca, poput Augustina, Jeronima ili Ivana Zlatoustok, može se iščitati jedan drugačiji naglasak tumačenja. Posebnu pažnju oni tako svraćaju na potrebu brižnog ukazivanja na počinjen prijestup. Smisao ukaza nije da se nekoga optuži, niti da se učini da njegovo stanje bude još teže, da ga se argumentima porazi. Naprotiv, postupak mora biti takav da se stanje narušeno grijehom i prijestupom popravi. Sveti Ivan Zlatousti tako upozorava da u Evanđelju ne piše da onoga koji je sagriješio treba odmah optužiti ili ga kazniti, niti da nekoga moramo izvesti na sud, nego jednostavno stoji ispraviti ga. Onaj koji se ogriješio nije potreban našeg suda, nego je potreban za rane koju je prouzročio, prvenstveno samome sebi. Ivan Zlatousti zato upotrebljava u svom komentaru izraz za onoga koji je sagriješio da je ranjen, da je bolestan i da treba ozdravljenje. I sveti Augustin upozorava kako moramo staviti po strani našu vlastitu ranjenost tuđim grijehom i usredotočiti se na rane brata našega. Stoga ispraviti onoga koji se ogriješio znači prema Ivanu Zlatoustom imati brigu sličnu liječničkoj oko fizičkih rana. Potrebno je pomoći ranjenome da uvidi svoj propust u prosudbi ili dijelu, da se pokaje i ozdravi. I pritome nastavlja sveti Ivan što je onaj koji je sagriješio besramniji i odvažniji u svome grijehu, to više moraš biti iskren i ustrajniji u njegovom izlječenju, a ne težiti prema zadovoljenju svoje ljutnje i povrijeđenih osjećaja. Duhovni put izlječenja ovdje nije apologetika, nego milosrđe. Često puta zanemarujemo taj put strpljivosti i milosrđa prema drugima, a posežemo za apologetikom dokazivanja da su drugi u krivu. Često puta opominjemo druge i tražimo pravdu kako bismo zadovoljili vlastitu pravednost. Želimo da se drugi odmah poprave i da nadoknade štetu, ne birajući sredstva kako da jasnije osudimo drugoga i njegov učinjeni prijestup. Koji redak dalje u istom Mateom evanđelju čitamo kako Petar pita Isusa Koliko puta da oprostim bratu svome ako se ogriješi o mene? značajno je što to pita baš petar u kontekstu značenja crkve i duhovne vlasti u njoj isusov odgovor ukazuje na obzorje božje strpljivosti s ljudima na neizmjerno praštajuće milosrđe koje se pokazalo u muci križu smrti i uskrsnuću ako je nebeski učinak božje neizmjerne pedagogije s nama tako strpljiv zar ne bi i naš međusobni odnos trebao biti takav da jedni drugima u ispravljanjima postajemo lijekom za spasenje koji izlači iz životnih ponora, a ne da u njih još dublje uvlači.